za odluku su unutar komisije glasali HSP, Narodna stranka Radom za boljitak, oba HDZ-a, Stranka za BiH i Savez za bolju budućnost. Neće je potpisati po cijenu i da prestanem biti predsjednik administrativne komisije jer odluku lično smatram neprimjerenom i nekorektnom i nemoralnom. Odluka je validna, ali bez potpisa predsjedavajućeg još uvijek neprimjenjiva. Ukoliko do toga dođe, povećane naknade počet će se isplaćivati retroaktivno, počevši od oktobra.